I ove godine dodjeljujemo naše godišnje nagrade i molim Draganu Jeckov, našu potpredsjedniku i Dejana Jovića, predsjednika Savjeta Srpskog narodnog vijeća, da mi se pridruže. Nagradu Svetozar Pribičević za unapređenje hrvatsko-srpskih odnosa Srpsko narodno vijeće dodjeljuje Antoni Petričušić. Profesorica Antonija Petričušić istaknuta je zbog učenja u području zaštite nacionalnih manjina, ne samo u Hrvatskoj i u regiji, nego na europskom nivou. Ona je izvanredna profesorica na katedri za sociologiju Pravnog fakulteta u Zagrebu, te gostujuća profesorica i članica Akademskog vijeća Europskog regionalnog poslijediplomskog studija demokracije i ljudskih prava. Svojim javnim djelovanjem, što znanstvenim, što aktivističkim, Antonija podiže razinu vidljivosti, a samim tim i kvalitetu položaja nacionalnih manjina u našoj zemlji. Nagradi Svetozar Pribičević prethodi impresivan niz Fierce Woman Award, nagrada za promicanje prava djeteta, te nagrada Grada Zagreba. Antonija, čestit. Nagradu Svetozar Pribičević za unapređenje hrvatsko-srpskih odnosa dodjeljujemo i Goranu Bukovcu. Goran Bukovac aktualni je gradonačelnik grada Otočca. Prije nego što se upustio u aktivnu politiku, cijeli svoj radni vijek proveo je u obrazovnom sustavu kao nastavnik predmeta iz područja društvenih znanosti. U slobodno vrijeme glavni je vokal svog tamburaškog sastava, ali u radno vrijeme aktivno pridonosi boljim odnosima i razumijevanju među svojim sumještanima srpske i hrvatske nacionalnosti. Srpsko narodno vijeće dodjeljuje nagradu i u ime zahvalnosti na podršci koju je Goran Bukovac kao gradonačelnik pružio obilježavanju godišnjice ubojstva srpskih civila u selu Doljani kraj Otočca 2023. godine i jednako tako na mogućnosti zajedničkog odavanja počasti ratnim žrtvama hrvatske nacionalnosti. Čestitam! Nagradu Dijana Obexer Budisavljević posvećujemo principima solidarnosti, pravednosti i humanosti. Ove godine dodjeljujemo profesoru doktoru Milovanu Kubatu. Milovan Kubat, Zadranin rođenjem, u Zagreb je stigao davne 1975. godine i od tada do danas svoje vrijeme proveo u razvoju medicinske znanosti, u prenošenju svojih znanja u svojstvu redovnog profesora medicinskog fakulteta, ali i u posebnoj posvećenosti pitanjima humanog nošenja s najtežim aspektima svoga poziva. Iz bogate biografije izdvajamo kako je tokom 1993. i 1994. pri Zavodu za sudsku medicinu i kriminalistiku Medicinskog fakulteta u Zagrebu osnovao prvi DNA laboratorij u Hrvatskoj, između ostalog i za potrebe identifikacije žrtava rata. Potraga za nestalima i pronalaženje odgovora na najvažnija pitanja porodica nestalih dio je doktorskog i ljudskog poziva našeg dobitnika nagrade za humanost i pravednost. Čestitamo! Nagradu Dijana Budisavljević dodjeljujemo i Marici Šeatović. Marica Šeatović, predsjednica je udruge Porodica protiv zaborava, koja se bori za prava srpskih civilnih žrtava rata u Hrvatskoj. Članovi i članice ove udruge pripadaju porodicama žrtava ili osoba koje se još uvijek vode nestalima. Marica se za pravdu, za svog ubijenog supruga i svoje susjede bori aktivističkim djelovanjem i suradnjom sa mnogim drugim udruženjima, poput Dokumente Centra za suočavanje s prošlošću. Jednako tako sudjeluje u komemorativnim aktivnostima Srpskog narodnog vijeća, godinama unatrag u Vukovaru, ali i na mnogim drugim mjestima stradanja civila hrvatske kao i srpske nacionalnosti. Usprkos proživljenoj patnji i gubitku supruga, te snošenju troškova za izgubljenu parnicu, Marica Šeatović ne posustaje u borbi za dostojanstvo svih života izgubljenih u ratovima 90. Čestitam! Nagradu dr. Gojko Nikoliš za antifašizam dodjeljujemo Neli Pamuković. Dugo aktivističko djelovanje
djelovanje Nele Pamuković jedan je od svjetlih primjera kontinuiteta, altruizma i antifašizma, kako u krajnje zastrašujućim ratnim, tako i u turbulentnim, poratnim godinama. Godine 1991. Nela Pamuković je bila dio antiratne kampanje Hrvatske. Osim toga, suosnivačica je skloništa i ženskog savjetovališta i dakako poznata po svom zastupanju prava žena na slobodu i tijela i uma. Kao iskusna borkinja protiv ratnog nasilja, iznimno je aktivna u saniranju i suočavanju s posljedicama tog nasilja unutar Centra za žene žrtve rata ROSA. Konačno, osnivačica je i Centra za ženske studije. Iz godine u godinu jedna je od malobrojnih hrabrih žena i muškaraca s kojima ruku pod ruku na godišnjicu vojno-redarstvene operacije Oluja na Trgu Bana Jelačića podsjeća na civilne žrtve srpske nacionalnosti. Nela, čestitam. Za antifašizam dodjeljujemo i našem Lazi Đokiću. Lazo Đokić, nekadašnji rukovodilac kombinata Borovo, Sedesa i drugih radnih jedinica, aktualni je predsjednik oba grada Vukovara i zlobe Vukovarsko-srijemske županije. Također u drugom je mandatu potpredsjednik Saveza antifašističkih boraca Republike Hrvatske za istočnu Hrvatsku. Tokom mirne reintegracije, a i nakon toga, vremena učestvovao je u procesu organizacije političkog, kulturnog i javnog života i obnovu povjerenja među ljudima na prostoru istočne Hrvatske. Bio je aktivan član vijeća grada Vukovara i skupštine Vukovarsko-srijemske županije. U radu Udruge antifašističkih boraca i antifašista grada Vukovara nalazi se od 2008. godine i od tada je i srce i duša antifašističkih okupljanja i aktivnosti. Čestitamo! Nagradu Nikola Tesla dodjeljujemo Predragu Ličini za podizanje kvalitete vidljivosti srpskih institucija u Hrvatskoj, za kreativno i neskriveno deklariranje pripadnosti srpskom narodu u Hrvatskoj, kao i za širenje dobre umjetničke i suradničke energije među kulturnim radnicima i radnicama i umjetnicima bivših jugoslovenskih republika, a na zadovoljstvo publike željne mira i smijeha. Peđa, čestitamo. Loto odabirom ove godine u ime nagrađenih obratit će se Peđa Ličina. Izvolite. Dobar, pozdravljam sve vas i svim onim redom koji su vas drugi pozdravljali. Bit ću kratak, moj govor trajat će 2 sata i 40 minuta, ali ako ubrzam bit će 2.30. Ovako, meni kao prvo uopće nije jasno zašto sam ja dobio ovu nagradu koja nosi naziv Nikola Tesla i zašto sam baš ja zamoljen da vam se obratim u ime nagrade. Vidjeli smo da se radi o čistoj sreći, odnosno igri u lotu. Taj čas po meni trebala primisli profesor Kupar ili izvanrednoj profesorici Petra Čušić učenim i pristojnim ljudima, ali ne. Bilo bi primjerenije da nešto kaže jedan političar među nama, gradonačelnik ili Nela feministica ili gospođa Šatinić feministica, a nisam zaboravio našeg nemožnog antifašistu Čikalađa. Jedino objašnjenje koje mi se namjecalo je to što sam ljudima obično ovako spješan, pa sam zamoljen da budem dio kulturno-umjetničkog programa koji mi je predviđen. Eto, sugerirali su mi da kažem, da kažem nešto o mom javnom djelovanju iz perspektive neskrivenog izjašnjavanja svoje narodnosti. Pazite sad, s obzirom na to da me MUP kompjuter, sad već dane, 90. godine proglasio Srbima, bez da sam iko išta pitao, a najmanje kompjuter, a bilo je 50% šanse da isplatim i Hrvat, prihvatio sam to s radošću i neviđenim veseljem i danas na taj peh pokušavam gledati uvijek sve. Evo, na primjer, proučavajući svoju Lozu Ličina, došao sam do zanimljive spoznaje da smo mi u stvari, naime, carići, pazite.
Naime, moj pradjed bio izvjesni carić i uselio je na Baniji pradobi ličini u kuću i shodno tome, da se udao, uzeo je babenu frezu. Tu sam shvatio da su u stvari Srbi, i to hrvatski Srbi, preteča pokreta za ženska prava. Što kad sam na Hausu na natječaju dobio sredstvo za dokumentarni film Posljednji Srbin u Hrvatskoj, neki portali objavili su kako je riječ o gej ljubavi između Srbina i Hrvata koji kao bi izmijen smijen. A u stvari gejevi u filmu su dva Hrvata, a Srbin je glavni frajer. Polutanac je naravno najveći Hrvat. A Srbi kako jesmo pohlepni proračun. Onako mislim da ćemo uskoro ponovo biti u dobrim odnosima s Hrvatima jer ćemo krenuti protiv novih zajedničkih neprijatelja, stranih radnika koje je lakše razlikovati po izgledu i boji kože od nas Srba. Baš kao moja prva priča iz prve knjige Bilsko prasko zove, moja trilogija Bilska priča se zove Crvac u Oluji i naravno Srbi i Hrvati ga udruženi muči. Eto, hvala u ime svih nas nagrađenih, sretan Božić svima koji slave i tako se osjećaju. A jedva čekam da završi ovaj protokolarni dio, da izlomim u česticu, pa da se biskopu Jovanu malo popričamo utjeci u britanskog benda Joy Division na naše živote. Dogodine u 2025. Hvala. Pozivam Borisa Miloševića, predsjednika Vijeća Srpske nacionalne manjine grada Zagreba i saborskog zastupnika da nam se obrati. Ja ću raditi malo ozbiljnijim tom Božićnom prijemu, a nakon važnih govora i poruka koje smo čuli, te dodjela priznanja zaslužnima koji su svaki na svoj način doprinijeli srpskoj zajednici, ali i cijelom društvu svojim radom i djelovanjem u ime domaćina prije lomljenja čestice ću reći nekoliko riječi. Božićno okupljanje je jedan od najvažnijih trenutaka u godini kad se obitelji i prijatelji okupljaju kako bi proslavili Božić. To je vrijeme zajedništva, ljubavi i radosti. Božićno okupljanje ima duboko duhovno značenje. Jer radi se o vjerskom prazniku koji slavi rođenje Isusa Krista. Ali Božićno okupljanje ima i važnu društvenu dimenziju. To je vrijeme kada se zajednice, kao što je Srpska u Hrvatskoj, okupljaju kako bi obilježile svoju prisutnost. Božićni prijem Srpskog narodnog vijeća na Badnji dan je najvažniji društveni događaj u godini za srpsku zajednicu. Još od onih prvih godina okupljanja, 90-ih, kad se održavao prostorima prosvjete, nije bilo ponovno. Do danas, kad se okupljamo u velikom broju, mogli bi reći o svjetljima reflektora, kada nam dolazi državni vrh. Božićni prijem daje vidljivo zajednici i osjećaj prihvaćenosti, poštovanja i nacionalne ravnopravnosti. A ta postignuća ne treba uzimati zdrav za gotovo. Ona su krhka, lako se mogu polomiti, čak i tamo gdje ne očekujemo. Sjetimo se samo prošle godine kad se ćirilica osporavala tamo gdje se nikad do sada ne osporavala, na grudu. Srbi će danas komentirati tko je došao prije, a tko nije. Kakve su bile poruke? Da li su svi čestitali i izrekli Hristos se rodi? To što je ovdje na vrhu se preljeva na lokal. Srbi isto očekuju od svojih načelnika, gradonačelnika i župana. U općinama, gradovima i županijama gdje žive. Javnu čestitku, objavljenu na službenoj stranici, dolazak na lokalni prijem ili na božićnu liturgiju u mjesnoj crkvi. A to sve više postaje običaj i standard, upravo zahvaljujući i ovom našem okupljanju. Znači nam da ste svi danas ovdje sa nama. Srbi u Hrvatskoj danas su demografski devastirani, u prosjeku starijeg ostatka populacije, stigmatizirani ratnim nasljeđem. Šansu da se očuvamo kao zajednica i možda revitaliziramo
imamo samo ako živimo u društvu koje nema mjesta, govor mržnje i diskriminacije, već nam pruža osjećaj jednakosti. To je društvo koje riječ Srbin nema značenje pogrdnog izraza, već poštovanje i priznanje za ono što je zajednica doprinjala hrvatskom društvu. A doprinjala je mnogo, nemjerljivo i mnogo. To je jedan od razloga zašto kalendarom obilježavamo 80 godina trećeg zasjedanja ZAVNOH-a u Topuskoj, kada je između ostalo donesena deklaracija o osnovnim pravima naroda i građana, kojom su žene i muškarci, Hrvati i Srbi proglašeni jednakim pravima. Naše okupljanje danas ovdje u našoj kući, u našem iklemu, u kojem mjesimo kruh koji ćemo podijeliti sa svim dobrim ljudima koji su nam gosti, daje nam osjećaj slobode. Daje osjećaj slobode svim pravoslavnim vjernicima da se okupe po svojih mjesnih crkava i badnjaka koji će večeras paliti. Brojni naši prijatelji Hrvati će ih posjetiti, čestitati i zajedno s njima praznikovati i dijeliti Božićni kruh života. To je naša pobjeda. To što smo svake godine ovdje zajedno je naša pobjeda nad međunacionalnim podjelama i mržnjama. Završio bih s riječima patrijarha Josipa Rajačića koji je uputio nekad davno saboru Kraljevine Dalmacije, Hrvatske i Slavonije. Kada je ovim narodima suđeno da tamo zajedno živu, valja da živu u ljubavi i prijateljstvu i da svetinje narodne jedan od drugoga jednako ljube i poštuju. Na njemi njihovom razdoru treći se pojavljavao i otud svoju dobru pravu. Pozivam njegovo presveštenstvo, Vladiku Jovana, da kreni s obredom i molje na čestnici. Mir Božji i Hristos sve. Ja imam prije svega važnu i divnu dužnost da ovdje pozdravim i svema vama predstavim nasljednika patrijarha Porfirija na tronu Zagrebačko-Ljubljanski, mada mi to zovemo mjesto bljustitelj, administrator, i molio bih Vladiku Kirila da evo ovdje izađe i da ga svi pozdravimo u znaku dobrodošlice u Zagrebu. Vladika Kirilo i ja smo zajedno se duhovno rađali u Cetinskom manastiru, a on je iz Cetinskog manastira pošao za daleku Argentinu i još uvijek je episkop južnoamerički, pa će mnogi ovdje da kažu, aha, evo ga, još jedan povratnik iz Argentine, jel? Ali je čovjek koji nam iz Argentine donosi Borgesa, kao što nam sa Cetinja donosi Njeguša, i ja bih evo nekoliko uvodnih riječi za koje su me zamolili da kažem, počeo upravo sa dva duhovna autoriteta koja nisu baš uobičajeno povezivana. Jedan je svima dobro poznati Enver Hodža, koji je čestitajući novu godinu rekao, čestitam vam novu godinu koja će biti mnogo teža od ove koja je iza nama, ali koja će biti mnogo lakša od one koja za njom slijede. A drugi je taj autoritet iz Horskog vijenca, iguman Stefan, koji opisujući kakav je Božić na Cetinju te godine kad se slavi, kaže, slavio sam Božić u Vitlenu, slavio ga u Atonsku goru, slavio ga u Sveto Kivo, ali ova slava odvojila radošću i veseljenju. Danas iguman Stefan sigurno ne bi mogao prići Kijevu,